da se u Ustav Republike Hrvatske unese odredba koja glasi: novčana jedinica Republike Hrvatske jest kuna koja se dijeli na stotinu lipa. Odluku o promjeni novčane jedinice u Republici Hrvatskoj donose birači na referendumu. Ovo pitanje smo predstavili prije mjesec dana. U tih mjesec dana do sada niti jedan pravnik, niti ustavno-pravni stručnjak nije ga kritizirao. Dugo smo se pripremali iz njega i smatramo da je vrlo konkretno i dobro napravljeno. Ne ulazi u sukob sa međunarodnim ugovorima koje je Hrvatska potpisala između Europske unije i smatramo da će Ustavni sud ovo pitanje morati potvrditi kada skupimo dovoljan broj potpisa. Što se tiče same inicijative, na više smo 250 lokacija u Republici Hrvatskoj. Očekujemo da ćemo u ovim urbanim sredinama imati cjelodnevne štandove na glavnim lokacijama, a što se tiče ruralnih dijela, tu ćemo ipak dostaviti strategiju potpisivanja lokalnim koordinatorima. Oni ipak najbolje znaju svoju lokalnu jedinicu. Ovim referendumom zapravo želimo vratiti hrvatskom narodu moć odlučivanja o budućnosti Republike Hrvatske i političkim procesima u Republici Hrvatskoj. Euro u ovom trenutku se pokušava uvesti nasilno, ne ispitivajući javno mnijenje građana Republike Hrvatske. To je ono što mi želimo ovom referendumskom inicijativom promijeniti. Iako mi ne skrivamo svoje otpore prema uvođenju novčane valute, odnosno službene novčane valute eura, mi smatramo da ipak hrvatski narod treba odlučiti. A ako odluči da na kraju, na tom drugom referendumu koji će trebati održati nakon što ovaj prođe, odluče da žele euro, mi tu ne možemo ništa, tako to je volja hrvatskog naroda. Ali ćemo učiniti sve što možemo da spriječimo to. Evo, jučer nam je imali smo priliku vidjeti Dubravku Šujicu, koja je zapravo na neki način indirektno podržala ovu našu inicijativu. Sama je rekla da postoji jedan veliki raskorak između onih koji odlučuju i građana. To je upravo ova referendumska inicijativa, upravo to želimo promijeniti u Republici Hrvatskoj. Ne želimo samo volju pojedinaca da odlučuje o sudbini svih Hrvata i Republike Hrvatske. Mi smo se obvezali na euro, ali nismo se obvezali u kojem trenutku i kada će to biti, pod kojim uvjetima. Hrvatska u ovom trenutku nije spremna za uvođenje euro, bilo to gospodarski, društveno ili bilo koja druga sfera. Pogotovo sada nakon korona krize, nakon ove inflacije, a čeka nas, i to je dokazano u svim ovim državama članicama koje su do sada uvele euro, je došlo do inflacije. Hrvatska neće biti pošteđena toga, doći će do zaokruživanja cijena na veću sumu, odnosno ono što je bilo 6 kuna, sada će koštati 1 euro. U to ne morate sumnjati, to će biti jedan veliki udar na hrvatske građane i na one koji su najpogođeniji i u kojima je najviše potrebna ova pomoć općenito društva. Eventualno, ako se ne aktiviramo u ovim uvjetima strahovite korona krize, potres nismo, mnogo toga nismo učinili, stavili na noge onako kako treba, biti će nam jako teško, nastradat će, siromašni će postati još siromašniji, a oni rijetki bogatiji bit će još bogatiji. Mi smo hrvatski narod znali u povijesnom trenutku stati kao jedan jedinstveni u zaštitu hrvatske nacionalnog interesa. U ovom trenutku nam se opet nameće ta prilika da se opet borimo da zaštitimo svoje nacionalne interese. U sljedećih 15 dana imamo priliku svojim potpisom ne samo hrvatskoj kuni osigurati ustavnu zaštitu, već i poslati jasnu poruku hrvatskoj vladi i njenom predsjedniku Andreju Plenkoviću da ne smiju bez ovlasti hrvatskih birača predavati i prodavati hrvatski monetarni suverenitet. Nitko nema pravo, a pogotovo Andrej Plenković, kao miraz hrvatsku kunu i hrvatski monetarni suverenitet nositi u Bruxelles i kao zalog vlastite karijere. Hrvatska kuna i hrvatski monetarni suverenitet ne smiju biti taoc ničije karijere, jer nitko nema pravo budućim generacijama zauvijek oduzeti monetarne instrumente koje sve slobodne i prosperitetne države koriste za probitke vlastitoga gospodarstva. To što mi nismo koristili te instrumente posljednjih 25 godina i što smo fiksirali svoj tečaj za euro, samo je odraz činjenice da nismo vodili dobru monetarnu politiku, tj. Da je nismo uopće niti vodili. Rješenje za takvu situaciju ne smije biti da se u potpunosti odreknemo vlastite valute. To nije rješenje, to je kapitulacija. I zato pozivam sve
da svojim potpisom podrže ovu inicijativu. Pozivam sve one koji smatraju da hrvatska kuna treba ostati u hrvatskoj listici da daju svoj potpis, ali i sve one koji smatraju da se nacionalna valuta smije mijenjati samo, eventualno mijenjati samo odlukom birača na referendumu.